Dobar dan vam, dragi moji učenici, drage moje kolege, dragi učitelji i nastavnici, dragi naši roditelji. Da mi je netko rekao prije par godina da ću biti voditeljica online priredbe za 92. rođendan, pa to mu ne bi povjerovali. Evo, u životu sve se desi. Nažalost, zbog ovog koronavirusa primorani smo da obljetnicu naše škole, ovaj super jubilej rođendan, slavimo na ovaj način. Puno smo toga zajedno prošli. Zadnje dvije decenije, koliko ja radim, svašta smo toga postigli. Obnovili smo školski voćnjak, renovirali smo staru školu i sad imamo novu školu. Prošli smo zajedno razne natjecanja, razne divne, ali i tužne stvari. Toliko smo ljubavi ispričali, suza oplakali, izgubili smo drage kolege iz kolektiva, drage osobe, ali evo sve smo to zajedno proživjeli. Na ovaj 92. rođendan ja želim da dogodne za 93. rođendan zajedno budemo u našoj školi. Želim da čujem ponovno graju naših učenika, djece u našoj školi, da zajedno budemo u našim učionicama, pišemo na ploču, prepisujemo u bilježnice, da ponovno se guramo u redu u školskoj kuhinji kod naše prekrasne Darije, evo, pa da zagalamimo jedne na druge. Ali svakako želim da sljedeći rođendan dočekamo zajedno u našoj školi. Puno vas volim, ljubim i jedva čekam da vas sve vidim. Voli vas vaša vjeroučiteljica Vanja. Pozdrav i pusa za sve! Dobar dan, dragi učenici, dragi roditelji, poštovani kolege i kolegice. Svima nama želim čestitati dan naše škole i obljetnicu 92. godine postojanja i rada naše škole. Dan po dan, mjesec po mjesec, godina po godina i napuniše se 92 godine. A godine kratko traju i brzo prođu. Eto tako, brzo prođe i 92 godine od početka postojanja i rada naše škole. Tijekom ovih godina rasli smo dušom i tijelom, tri puta se proširivali jer nas je bilo više, dva puta se selili zbog ratnih zbivanja od 92. do 97. godine, te dva puta za vrijeme svog postojanja smo bili prinuđeni prekinuti nastavni proces za vrijeme Drugog svjetskog rata 1944. godine i Domovinskog rata 93. i 94. godine. Evo i danas u ovo doba redovni nastavni proces je prekinut zbog pandemije koronavirusa, te smo prinuđeni da radimo, odnosno da izvodimo nastavu na daljinu. Svima vama koji sudjelujete u izvođenju nastave na daljinu, dakle vama učenicima, roditeljima, a ponosom nastavnom i van nastavnom osoblju, želim uistinu čestitati na dosadašnjem radu. Nadam se da će ova situacija brzo, brzo proći, te da ćemo vrlo brzo doći u našu školu i čuti ponovo školsko zvono. U toj nadi sve vas srdačno pozdravljam. Živi i zdravi bili. Dragi naši učenici, naši djelatnici i svi vi koji ste dio duge 92-godišnje tradicije osnovne škole Bila ili ste bili dio te tradicije. Ovim putem vam želim iz srca čestitati 92 godine rada i djelovanja vaše škole. Šta drugo poželiti nego da svi što prije osjetimo radost okupljanja u školama i da čujemo onaj zvuk školskog zvona. Svako dobro vam želim i da sljedeću obljetnicu obilježimo u našim školama i na način na koji smo do sada uvijek obilježavali. Hvala vam i svako vam dobro. U svoje osobno ime i kao načelnik općine, Vitez, čestitam vam obljetnicu škole Bila. Također svim učenicima i djelatnicima želim puno sreće i uspjeha u daljem radu i želim da iduću obljetnicu provedemo i obilježimo i radosnije i veselije. Dragi naši prijatelji i suradnici, čestitam vam 92. obljetnicu postojanja i rada vaše škole. Svima vama želim još puno uspjeha i sretnih trenutaka u radu. Da se uskoro vidimo na nekom novom projektu i još veselijem druženju. Od srca djelatnici osnovne škole Stjepan Radić Božjakovina i ravnatelj škole Jure Mišković.
Pozdrav! Moja škola Bila se zove, o njoj sanjamo lijepe snove. U nju rado došli bi mi, tu su naši prijatelji svi. Ali krizni stažir, bez pardona, zatvori nam školu, kažu korona. Naša je škola, kućica draga, od nje nam nema dražeg praga. U školi se prijateljstvo rađa, škola je najbolji drug. Tamo se nitko ne sveđa i svi se igraju u krug. Godina sanja kroz sreću i radost, znanjem našu ljepšava mladost. U životu svakom, to je vreme sreće, ko nikad zaboraviti neće. Sjećam se s prvog dana u školu me dovela mama, na vratima učionice bilo je nasmijano lice moje učiteljice. Učiteljica je prijatelj naš, ona te uči da puno znaš. Ona jedinu želju ima da petice dijeli svima. U početku teško biješe, svi zadaci da se riješe, ali tu uz dječjeg lica brzo briše moja učiteljica. Nek je snijeg, nek je zima, nek je kiša i vrućina, meni je i tada mila moja škola bila. Pozdrav! Svakoga dana škola nas zove, na druženje i igre nove. Kroz iru učimo, dobar budi, tako nastaju pravi ljudi. A sad, zbog nekog morona, što ime mu je korona, a prezime COVID-19, od kuće učimo sve u 16.